E, pa da pustite mi da otpočnemo sa ovom promocijom. Dakle, evo, gospođe i gospodo, dragi prijatelji, dobrodošli na predstavljanje knjige o narodnoj, zavičajnoj i obiteljskoj baštini jednog neponovljivog vremena. Ovom iznimnom knjigom to vrijeme, običaj pripremanja jela, izrazi te način života je spašen, otrgnut od zaborava. Ovom knjigom sve je to predano budućim generacijama. Dakle, srdačno vas pozdravljam na promociji ove knjige koja se zove Šiškuša vinička kuharica s dušom. Autorice Ljubice Mihaljević, rođene Šiško, kojeg ovog trenutka srdačno pozdravljam. Evo, budući je sve neko ovo morao organizirati, ja ću sada pozdraviti dva organizatora koji su ujedno i domaćini ovoga skupa. To je Matica Hrvatska Podstrana koju vodi i kojom predsjedava dr. Dario Radović, koji je ujedno i izdavač ove knjige. Molim, pozdravimo dr. Radović. Drugi domaćin ovoga skupa je Zavičajno društvo za velim iz Splita, kojega vrlo uspješno vodi gospodin Petar Bilobrk i njega pozdravljamo ovim. Dakle, evo, dok čekamo ovoga četvrtog, mislio sam da se pojavio, pa sam malo zastao. Mi idemo dalje sa našim redom. Dakle, svi današnji predstavljači su iz našega kruga. Znači, nismo širili i išli daleko tražiti promotore ove knjige. A i to je jedan znak da među nama ima ljudi koji se mogu uhvatiti u koštac sa prezentacijom i promocijom ovakvih kulturnih vrijednosti. Tako da, evo, ja ću sada ponovno pozdraviti svu četvoricu ovih predstavljača i autoricu. A evo, već spomenuti dr. Darije Radović će biti naš prvi predstavljač u ime Matice Hrvatske. Pa evo, još jedan put molim, pozdravimo ga. Gospođa Suzana Škojo je druga promotorica, molim, pozdravimo nju. Suzana je inače profesor likovnih umjetnosti, zapravo profesor u likovnoj školi u Splitu. Tako. Naš treći promotor je doktor profesor Ilija Protuđer. Naš poznati i priznati profesor i jezikoslovac. I četvrti promotor još nije došao, to će biti gospodin Petar Škorić, ali evo, prije njega dopustite mi da još jedan put pozdravim autoricu ove knjige i sve naše promotore, dakle Ljubicu Mihaljević, rođenu Šiško, i sve promotore ove knjige. Evo, molim još jedan put. Dakle, dragi prijatelji, sada pozivam jednog od domaćina ove promocije, gospodina Petra Bilobrka, predsjednika Zavičajnog društva, da prigodno pozdravi ovaj skup. Petre, izvoli ovdje. Evo, ja vas sve skupa pozdravljam u ime Zavičajnog društva za velim, koje je ovdje organizirano 5. veljače 2008. godine u Splitu. Pa malo povijesti tog našeg zajedničkog društva. Osnovani smo 5. veljače 2008. godine u kripti Crkve Gospoda Milosrđa, što opet isto znakovito, ali kako reka naš prijatelj Ante, da ne padne u zaborav, sve je potrebno zapisati. Pa u to ime, mi smo uz pomoći svih naših župljana i župnika, ja ću prvo naglasiti Don Iliju Drmića, koji je u tome najviše doprinio, izdali dvije knjige, znači Župa Vinica, Vinička baština,
pa onda opet Jokanović slikopis, to znači, znači sve pisani tragovi koji ostaju u povijest, znači za našu budućnost, za našu djecu i naša pokoljenja. I ja vjerujem da će biti još više tih knjiga, da ovo nije zadnja i da ćemo se u buduće što češće okupljati na ovu ili sličnu neku temu, jer sve što se nije zapisalo kao da se nije ni dogodilo. Ja vas od srca sve skupa pozdravljam, želim vam ugodno, evo, ovdje u sjećanje. Nadam se da će predstavljači biti ugodni, da neće biti naporni i da će biti svima razumljivo, a vjerujem i korisno za u buduće. Svako dobro, lijep pozdrav. Evo, zahvaljujem se Petru Bilobrku na pozdravnim riječima, a isto tako mu se zahvaljujem na svemu što je učinio za ovu knjigu, a naravno hvala mu i svemu što čini za našu Vinicu. Evo, poštovani prijatelji, došli smo do trenutka kada treba predstaviti Šiškušu Viničku kuharicu s dušom. Naš prvi predstavljač će biti dr. Dario Radović, ali dopustite mi nekoliko riječi u njemu. Dario vrlo uspješno vodi ogranak Matice Hrvatske u Podstrani, a usput vam moram reći da je naš ogranak Matice jedan od najaktivnijih ogranaka u Matici uopće. Dr. Radović je profesionalno voditelj jedne poliklinike u Splitu, ali pored tog odgovornog posla vrlo uspješno se bavi kulturnim i društvenim aktivnostima, tako da sudjeluje i organizira mnogobrojne događaje iz područja kulture. Meni je za spomenuti samo neke od njih. Priprema, recimo, tisak izdavanja na desetke knjiga godišnje, uređivanje revije u Podstrani, kulturna manifestacija Dobro jutro more kao sve hrvatska pjesnička večer, festival Klapa u Strožancu, Društvo Poličana, te najnovija vrlo uspjela međunarodna konferencija o kralju Arturu i niz drugih aktivnosti koje Dario uspješno nosi na svojim leđima. A sada prepuštam dr. Radoviću njegov osvrt na Šiškušu. Dario, izvoli. Hvala Ante, dobar dan svima prisutnima. Pozdravljam vas u ime izdavača ogranka Matice Hrvatske u Podstrani. Naravno, posebno pozdravljam sve predstavljače, te našu večerašnju zapravo slavljenicu. Pa slavljenica je, kad ovako nekako jedno blago izlazi, onda ste slavljenica. Autoricu knjige Šiškuša Vinička kuharica s dušom. Ja bih rekao, ja nisam jezikoslovac. Ja bi ovdje kao izdavač sad trebao govoriti kako sam zadovoljan sa knjigom koja lijepo izgleda. Izbilja sam zadovoljan i zahvaljujem gospodinu Popoviću koji je radio na pripremi, zahvaljujem tiskari grafoprojektu u Virovitici. I oni su odradili svoj posao na jako visokom nivou. Ja ću zapravo reći kako sam ja doživio ovu knjigu. Kad me Ante kao predsjednik ogranka Matice pitao bi li naš ogranak bio izdavač knjige kuharice, a najprije sam pomislio da li izdavanje kuharice zapravo spada u djelokrug rada Matice. Nas i tako sa nekih visina Ante stalno prozivaju da u ovoj reviji koju je on spomenuo se previše bavimo običnim ljudskim problemima pod strane, komunalnim problemima i ne znam čime, da to nije djelovanje Matice. Onda je Ante objasnio da se zapravo radi o kuharici naših starih, zapravo starih tradicionalnih jela njegovog rodnog kraja. Pa sam rekao, hajde, pa to nije loše. I stara jela su dio naše baštine, a čuvanje baštine i identiteta hrvatskog naroda je zadatak Matice Hrvatske. Pa zato ne bi bio i cilj sačuvati ta jela za nove generacije koje su danas bombardirane pizzama, sendvičima, stejkovima, hamburgerima, čizburgerima i ostalim burgerima. Pa, iako se možda nekima neće svidjeti da Matica izdaje kuharice, mi kao ogranak koji uglavnom je izdavač manje poznatim autorima koji inače teško dolaze do izdavača, prihvatili smo se biti izdavači ove knjige. A onda sam najprije dobio prijelom ove knjige za tisak, pa sam ga prelistao i na koncu sam dobio ovu knjigu u ruku. Koja je zbilja fantastično napravljena. I kad sam je prelistao, ostao sam bez teksta. I moja prva reakcija, i to sam tebi rekao, pa zašto se zove kuharica? Jer ona je puno više od kuharice. Ona je škrinja, bogata škrinja s blagom u kojem se pokazuje ne samo što su
blagovali, nego prvenstveno kako su, u kojim uvjetima, u kojim prilikama naši stari jeli, odnosno blagovali. I zato je ona blago. Samo jedan dio ove knjige je zapravo doslovno kuharica i piše odlomak kuharica. Kuharica s popisom i slikama tradicionalnih jela. I taj dio nije klasična kuharica kako je svi percipiramo i zbog čega sam i ja u početku iskazao izvjesnu rezervu. Kuharica koju piše uzmite 374 grama brašna, dodajte prstohvat soli, kuhajte, pecite 37 minuta na temperaturi i toj. Ova kuharica nudi nešto drugo. Ona pokazuje to jelo opisom i slikom, ali u svakom nudi i neku priču. I to na takav način da zapravo čitanje te pričice budi mnoštvo emocija, mnoštvo sjećanja. I daje ovoj kuharici dušu onako kako je autorica nazvala knjigu. Ovdje je kuharica samo osnova oko koje je tako skladno komponirani životni običaj i prilike viničkog kraja, sjećanja na djetinjstvo, sjećanja na drage ljude i mjesta iz djetinjstva. Neko će reći da je knjiga previše osobna, da se odnosi samo na jedno selo, odnosno zaseoko, jedan rod ili pleme, Šiške. Ne slažem se s tim. Svako tko pročita ovu knjigu, u njoj će naći dijelove svog roda. Ona će ga asocirati na doživljaje ili priče koje je čuo od svojih starijih. Pa tako i mene, koji nemam puno veze sa ovim krajem, osim po ženi koja je s druge strane za Velima, ali mene kao Poljičanina su i te priče posjetile na neke priče i neka sjećanja iz mog djetinjstva. Pa ovdje sam izdvojio priču o didovim privrtama. Priča koja je mene sjetila moje babe Mare, koja bi kad bi nama kuvala kruh, odvojila malo tijesta i dok bi se kruh kvasao na špakeru, pekla pecipale. I to je još jedna vrijednost ove knjige, da budi stara, dijelom zaboravljena sjećanja. I zato dao Bog više ovakvih rodovskih knjiga koji upisuju baštinu malog dijela naše domovine. Sve su to kamenčići, bolje rečeno biseri, od kojih je sastavljen mozaik naše bogate baštine i kulture. Na kraju, moja završna poruka je zapravo poruka same autorice koju je ona napisala u uvodnom dijelu ove knjige i koja kaže: ovom knjigom, odom korijenima, pozivam sve, majke, očeve, djevojke, mladiće, mlade i stare, da dolaze u svoje ishodište, obiđu staze, vrtle, zidine, pa otvore stare i nove domove, kamene čuvare jedinog nam djetinjstva. A ja ću kazati i dodati i čuvare jedine nam domovine. Hvala gospođo Ljubice na ovoj knjizi, na časti da Ogranak Matice Hrvatske bude njen izdavač. Želim vam i dalje uspjeha u radu, a kad vidim kolika je posjećenost, mislim da ćemo se brzo morati dogovarati za dotisak. Hvala doktoru Dariju Radoviću. Ja sa svoje strane mogu samo dodati da je nama bilo puno lakše kad je Matica stala iza izdavanja ove knjige, naročito naš Ogranak u Podstrani, onda je sve išlo puno lakše. Dakle, još jedan put hvala Dariju i hvala Matici. Evo, sada ćemo pozvati Brigitu Mravičić, sestru naše Ljubičice, da pročita jedan ulomak iz same Šiškuše. Hvala, Ante. Priča se zove Djedovo finale. Knjiga je Šišuša, ali velik dio knjige je posvećen našem jako dragom djedu Maličiću. Pred ogrčanje kumpira i kukuruza na njivi, moj bi djed obično pokosio sve okolne površine da ograniči njivu, osigura nas od kakve dušmanice, pa bi nastavio sa svojom kosidbom. Premorene majka i mi djeca, mladi kopači,
ogrtali bi kumpir i kukuruz držeći svoj red usput, plijeveći slatkovinu i litavac, pažljivo pomičući razgranate listove tikve. Mukotrpno kopajući uz kratku stanku iza podnevnog zvona, u pridmrak bi došla do kraja njive. Još bi nas na kraju njive čekala utabana najtvrđa zemlja izmiješana s kamenjem. U tišini s motikom na ramenu i praznom demeanom od vode krenuli bi put sela. Dan dva poslije, kad bi se odmorila, voljela sam otići na njivu vidjeti kako izgleda i je li sve ono zagrnjeno krenulo. Je li ojačalo zbog sačuvane vlage u nikidan nagrnjenoj zemlji. Dočekala bi me njiva završno obrađena dubokim kopanjem s neprepoznatljivom snagom i ljepotom. Moj djed bi redovito, kad bi otišli kući, u polumraku staračkim ali prkosnim kopanjem popravio njivu da prolaznici ne bi primijetili nemoćan trag motike od kopačine njegovih sustalih kopača. I druga priča. Ante, hoćemo odmah ili? Ne. Ne, dobro. Hvala Brigiti. Ovdje sigurno ima dosta ljudi koji su ovo prepoznali, izvorno prepoznali. Sada idemo dalje sa predstavljanjem Šiškuše i sljedeći promotor je zapravo promotorica, gospođa Suzana Škojo, profesorica u školi likovnih umjetnosti u Splitu. Dakle, evo nekoliko riječi o Suzani. Suzana je diplomirala na Tekstilno-tehnološkom fakultetu u Zagrebu, a dodatno je napredovala sa pedagoško-psihološkom izobrazbom na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu u Splitu. Gospođa Suzana Školja je od 2015. godine profesor mentor, višegodišnji je član Državnog povjerenstva za natječaje iz područja mode i dizajna, voditeljica Međužupanijskog stručnog vijeća za modni dizajn. Osim nastavnih aktivnosti, ona se bavi grafičkim dizajnom, fotografijom i etnologijom. Suzana Škojo vrlo predano naglašava pedagošku iskoristivost elemenata tradicijske baštine. To je to. Autorica je nekoliko monografija i publikacija, kao što su evo najpoznatije, Imotski u razglednici, U kamenu čvor, Kravata Imota, U zovnici cijeli svit, također i mnogobrojnih izložbi kao što su Iza sedmerih vrata, onda Dalmatinska zagora, Nepoznata zemlja, Svjedoci vremena i mnoge druge, a značajniji joj je projekat Etno Dalmatika. Dakle, sada pozivam gospođu Suzanu Škojo da iznese svoja razmišljanja o Šiškuši, viničkoj kuharici s dušom. Hvala svima. Prije svega hvala Ljubici, bez koje se mi večeras ovdje ne bismo okupili. Moram priznati, u nizu svih ovih silnih projekata koje je Ante iščitao, u kojima sam sudjelovala, da me možda ni moji osobni projekti nisu toliko činili raspoloženom, niti mi toliko ispunjavali dušu kao što mi je bilo iščekivanje upravo ove knjige. Potpuno je zanimljiv način na koji smo se ja i Ljubica upoznali. Nekad davno su se ljudi upoznavali na dernecima, a nas dvije smo se upoznale, moram priznat, na najvećem derneku na svijetu, danas ovome virtualnom, i to na Facebooku. Sasvim slučajno primijetila sam jednu ženu koja vrlo predano piše o kraju u kojem sam ja, evo, već dvije godine nevjesta. Iako dolazim iz neposredne blizine, jer su moji tu svega 15 km dalje ispodbile, naprosto sam prepoznala tu jednu dušu i ne znam kako je došlo do toga, sama sam poslala nekakav upit i pitanje. Neko nas je povezao, u svakom slučaju smo vrlo brzo krenuli razgovarati, trajalo je to, evo, i traje stalno, konstantno, i mogu reći da se ponašamo kao da smo već sestre, tako se nekako i zovemo, jel? Jedna od mnogobrojnih sestara sam, tako da znate i vi ostale.
Sama knjiga nosi naziv Šiškuša, vinička kuharca s dušom. Njena Šiškuša nije samo njena majka. Njena Šiškuša je svaka žena u njenom selu ili zaseoku koja ju je napajala kao maleno dijete svojim okusima i mirisima. Ljubica je iz svog malog zaseoka krenula u svijet vrlo rano je napustila vinicu i ponijela je najveće blago svoga sela i čuvala ga sve do večeras, do promocije ove knjige. Nije to knjiga, kao što je rekao dr. Radović, kuharica. Za mene osobno to je puno više nego što je monografija. To je jednostavno jedna velika škrinja blaga etnološkog. Za svakoga ko se bavi etnologijom, unutra će pronaći sve što mu treba da bi bar malo dokučio dušu onoga kraja. Ja sam, razgovarajući s Ljubicom, o čemu bih mogla pričati, da li o emotivnim dojmovima, to tim nekakvim odrazima etnologije u knjizi, rekla je da se baziram na kuhinji. Za ovu potrebu ja sam pripremila par rečenica čisto o tome što tradicionalna kuhinja predstavlja našim krajima i zašto tradicionalna kuhinja nije samo neka priča objeda da bi bili prehranjeni, nego ima izrazitu etnološku vrijednost. Jer da tome nije tako, ne bi danas naša jela imala razinu nematerijalne baštine, ne samo u Hrvatskoj, nego i u Bosni i Hercegovini, pa tako znamo recimo soparnik i druga jela koja danas imaju svoju vrijednost. Ja tvrdim da u ovoj knjizi predanim radom nekome tko bude želio gledati dublje, naći će se još mnoga jela za koja ćemo čuti sutra na listi nematerijalne baštine hrvatskog naroda. Tradicionalna kuhinja oduvijek je jedan od temeljnih elemenata kulture jednog naroda. Hrana je jedan od najvažnijih elemenata ljudske materijalne kulture, a njena specifičnost ovisi o mnogim čimbenicima, a prije svega o geografskom okruženju u kojem narod živi, ekonomskim aktivnostima i društveno-ekonomskim uvjetima života. Kontakti sa susjednim narodima također utječu na to. Tradicionalna kuhinja temelji se na najčešće konzumiranim i raširenim jelima među ljudima. Pripremljena je od onih namirnica koje pruža flora i fauna iz neposrednog okružja, te plodovi zemljoradnje, stočarstva i sličnih gospodarskih djelatnosti. Razvijala se stoljećima. S generacije na generacije prenosile su se kuharske vještine, obrada prehrambenih proizvoda i njihovo čuvanje, te tajne primjena u ljekovite svrhe. Osnova hrane bili su proizvodi od žitarica, povrća i mliječni proizvodi. Kruh se pekao od draži, ječma, kukuruza i zobene kaše. Meso je bilo i ostalo sastavnim dijelom posebnih obrednih jela koja su se pripremala povodom određenih događaja u životu čovjeka. Tradicijska kuhinja bazirana na desertima bila je rijetkost. Deserti su pripadali obrednim i svečanim prilikama. Jela, poput privrte, kojoj značajno mjesto stavlja Ljubica u svojoj knjizi. Okrugla jela, znači privrta, pita i kruh, pod sačom i slično, u sebi kriju tragove drevnih vremena, kada je hrana bila puno više od puke potrebe prehrane, kada je u osnovi bila simbolika sama. A sve nam to osta očuvano uzrečicama kao što su na suncu pečeno, ko sunce zlatno i zlatne boje sunca. Privrte i slična jela prema pretpostavkama datira još od drevnog 9. stoljeća. Prema obliku pečenog kruha u određene dane prognozirale su se godina, njena plodnost i beričetnost. Kruh kao jedan od glavnih darova u religijskim okvirima biva darom za zaštitu i zagovor. Kruh kao jedan od glavnih obrednih jela i simbol hrane mnogih blagdana utjelovljenje težnji ka blagostanju i sreći kako obitelji, tako i cjelokupne zajednice. Arhaična jela spravljena su od cjelovitih žitarica,
a često su se u našim krajevima znali služiti s medom ili šećerom. Ritualne žitarice kuhale su se na juhama iz mesa žrtvenih životinja, peradi ili ptica. I kaša zajedno s kruhom predstavljala je važan simbol hrane u našoj kulturi. Druženje uz hranu odnosilo se prvenstveno na sferu ljudskog kolektiva po sebi, održavajući komunikaciju unutar zajednice, brigu o materijalnom, fizičkom blagostanju, vlastitoj i svojoj obitelji itd. I njegove ekonomske aktivnosti, buduću žetvu, potomstvo i zdravlje domaćih životinja. Kuhinja i obiteljski stol te molitva kao neizostavni pratioc u svrhu zahvale i zagovora nose u sebi obredni karakter te predstavljaju stalni element rituala sjećanja. Danas ih nažalost promatramo i kao simbol tranzicije. Hrana je konstantno služila kao sredstvo za ostvarenje društvenih ciljeva i neprestano održavanje transvremenske i međudimenzionalne struktura obitelji. Prvo je hranu, ne zaboravimo, u ono naše davno vrijeme za stolom dobivao glava kuće. Zatim su dobivali ostali u kući. Nevjesta koja je tu hranu pripremala, ona je uvijek hranu dobivala zadnja. Monografija Šiškuša, Vinička kuharica s dušom, naglašava i važnost mitološkog odnosa sa precima. Ona je škrinja prisutnosti predaka u našim svakodnevnim obredima. Potrebno je naglasiti koliko je umijeće kuhanja u našim krajevima bilo važno i vezano za sam ritual djevojaštva. Obred prolaska djevojčice u dobnu skupinu odraslih, status udane žene, njenu spremnost za sklapanje braka i ulogu majke. Čarolija i umijeće kuhanja svake djevojke služilo je i njenoj budućoj ulozi, kojoj je cilj suprugu, djeci i cijeloj novoj obitelji pružiti vitalnu energiju, sreću i zdravlje. Istodobno, simbolika odgoja djevojke umješne kuharice u ritualima sjećanja predstavljala je temelje za modeliranje budućnosti jedne sretne obitelji. Skromna kulinarska umjetnost Viničkog kraja jedinstven je spomenik materijalne kulture hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine te Dalmatinske zagore. U svojoj skromnosti sintetizira međusobne utjecaje Mediterana i Orijenta, a u njoj se krije velika vještina, ljepota i sklad ukusa. Bila je to apsolutno prirodna, uravnotežena hrana, bogata svime što vam treba, bjelančevinama, mastima, ugljikohidratima, vitaminima i mineralima. Obrocima, bilo svakodnevnim, kućnim ili unaprijed pripremljenim društvenim, pokazivala se razina gostoprimstva. I u najskromnijim kućama pred goste su se na stol stavljale najvrijednije zalihe hrane i piće dostupne u kući. Hrana i piće nosili su se prilikom različitih posjeta i svečanih ceremonija i unosile se u dom javne gozbe uz molitve i zdravice. Mnogi recepti i različiti načini kako kuhati isto jelo omogućuju i danas da se održi tradicionalna kuhinja i ostane tako jedinstvena. Prehrambeni identitet malog zaseoka Šiške na uvjetovanoj granici dviju država, a jednog naroda se stvarao i prekrajao, sazrijevao i obogaćivao se u dotama zavelimskih i bijakovskih nevista, koji su donosile ricete jela, a u kojima se osim prehrambenog sačuvao i jezični i vjerski i u konačnici cjelokupan etnos. Zbog toga je ova kuharica istovremeno i riječnik i dokument koji je zahvaljujući našoj dragoj autorici Ljubici Mihaljević pisano zabilježen, a vjerujemo da će se njena prava vrijednost biti zapisana u srcima čitatelja koje je život na razne načine vezao ili će tek vezati u zavelimski zagrljaj. Za kraj pročitat ću
jedan kaiku također našeg dragog književnika iz Prološca, koji je hranu stavio u suvremenu formu haiku, pa kaže: beričetno jutro, još raščiku isprat, popara na siniji i kru u čanjku. Na kominu grebe baba puru, dici za vareniku, čači za raščiku. I navika koju svi pamtimo iz djetinjstva, ništa slađega masti na komadu kruva i posuti cukrom. Ova je knjiga, sav naš cukar, sve naše djetinjstvo, naš med i naša prepelica. Ponosna sam što te poznajem, Ljubice, i ponosna sam što promoviram ovu knjigu iznad svega. Hvala ti puno. Veliko hvala gospođi Suzani na ovom stručnom i nadam sve emotivnom pristupu ovoj knjizi. Hvala lipa, Suzana. Evo, sada ćemo zamoliti ponovno Brigitu Mravičić za jedno čitanje jednog odlomka iz knjige. Evo, logično nakon Suzane, jel tako? Odabrala sam ljubim recept, kruh svagdanji. Sve od kruha počinje. Ne znam kako su moji ukućani došli do prvog kvasa. Držao se zatvoren u kredenci, pokriven krpom, i cijeli se taj dio kredenca osjetio po kvasu. Mama je obično prosijavala brašno na škrinji. U vangli ga je donijela u kuhinju i predala baki. Ona je započela mijesiti kruh. Dodala je kvas, sol i vodu i mijesila kruh. Pokrila ga je kuhinskom krpom i ostavila na toplome da se diže. Namazala je tepsiju komadićem slanine i položila tijesto iz vangle u nju. Poravnala ga je, prepolovila po dužini i opet ostavila da se diže. Prije stavljanja tepsije u šporet, učinila bi iznad tijesta znak križa u zraku da Bog blagoslovi trud i da se kruh dobro ispeče, i pekla ga. Provjerila je vatru i obično dodala malo drva da bude jača. Nakon sat vremena izvadila ga je i ostavila na prozoru, okomito oslonjena na zidu da se hladi na prozračnome mjestu. Izvadila je kruh iz tepsije, okrenula ga naopako i pokrila krpom. Ni hladan kruh se nije mogao ni smio odmah jesti. Obično je bilo onoga starog, tvrdog, od niki dan, koji se mogao jesti samo ako se udrobio u mlijeku. Dušo moja, 7 godina nisam smila ni odrizat kruh svojom rukom, samo si mora slušat svekrvu. Iz dječje perspektive, mama i strine nisu mjesile kruh, jer su se obično bavile djecom, a to znači i pelenama, vešom, dakle prljavim poslovima, pa prema tome miješenje kruha je pripadalo baki. Evo, hvala Brigiti na ovom lijepom čitanju još ljepšeg teksta. Mi idemo dalje sa predstavljanjem naše Šiškuše i naš treći promotor predstavljač je doktor profesor Ilija Protuđer. Gospodin Ilija Protuđer je doktor znanosti koji je objavio 100 naslova, od čega 23 knjige, 40 jezičnih mementa podsjetnika, te veliki broj znanstvenih i stručnih članaka. Profesor Ilija danas, od vremena do vremena piše i nastupa u medijima. Gospodin Protuđer je bio gostujući profesor u Gracu na sveučilištu Karl Franz, te je predavao tamošnjim studentima. Mislim da smo ga i zapamtili po novinskim izvješćima u Slobodnoj Dalmaciji, Radio Splitu ili Hrvatskoj televiziji. Evo, sada pozivam gospodina Iliju Protuđera da iznese svoj osvrt na Šiškušu.
Sve vas lijepo pozdravljam, dobar večer svima. Drago mi je da sam večeras ovdje u ovom elitnom društvu predstavljača i autorice, a mogu to ukazati za vas posjetitelje. Kakva je sveza između jezika i kuharice? Velika. Dakle, prvo je sadržaj same kuharice, a onda je drugo jezik. Kako napisati to nego jezikom? Dakle, najjača je sveza između kuharice i jezika i zato nije pogrešno da jezikoslovac govori o kuharici. A zapravo, kao što su već rekli moji prethodnici, ovo nije klasična kuharica, iako ima elemente klasične kuharice, ovo je puno više imenografija i zapis i dokument i puno više ne samo za mjesto Vinicu, nego za širi kraj. Evo jedno uvodno pitanje prije nego što raščlanim. Postavlja se pitanje kako knjiga može i kojim jezikom može se napisati. Postoje tri uobičajena načina. Jedan je da knjiga bude napisana na standardnom ili književnom jeziku kojeg naroda. Onda da bude napisana na dijalektu. A sljedeći ili treći način je da bude pisana dijelom i na dijalektu i dijelom na standardnom jeziku. Ova naša knjiga koju predstavljamo večeras je upravo tako napisana. Autorica je dobro iskoristila i dobro vlada standardnim jezikom na onim mjestima gdje treba pisati standardnim jezikom, ali vrlo je dobro iskoristila i vrlo dobro poznaje svoj mjesni govor, da ne kažem dijalekt, dijalekt bi malo bio širi pojam od mjesnog govora, čak ne možemo reći ni za duvanjski dijalekt, trebalo bi malo više prostora, recimo dalmatinski je dijalekt, to je već šira, a možemo kazati duvanjski govor i vinički govor. Naravno, vidjeli ste vi, kad kupite knjigu, vidjet ćete da je njezinu, da je jamačno je pomogla njezina čerka, koja se zove Marta Đapić Mihaljević. Ja njoj isto tako čestitam, kao i autorici, da su tako sretno uzeli dijalekt, mjesni govor, odnosno i standardni jezik i tako pitomo vješto pisali tekst, pa ćete, kad budete čitali, vidjet ćete kako je to stručno i znalački pisan. Kao što vidite, knjiga se zove Šiškuša. To je uobičajeno u Vinici, ali uobičajeno u cijelom Tomislavgradu, pa i šire. Moje selo 4 km od Tomislavgrada prema Šujici i u mene je žena koja je došla iz obitelji porodice Baković Bakuša, ona koja se prezivala Križanac je Križančuša i ovdje sam još jednu stavio, Krišto je Krištuša i tako dalje. Dakle, naravno da smo mi ne jedan narod, jedna vjera, jedna običaj u Vinici, Tomislavgradu, odnosno Šujici, to je ispod Kupresa koji manje znaju, nego zapravo narod iz Splita i Mostara i Tomislavgrada, da ne idem dalje, to je zapravo jedna cijela, jedan narod, jedna vjera, jedna povijest, jedna tradicija i tako dalje. Osim znalačkog, ovog, kažemo tako, kuharskog načina pisanja i pripremanja, kažem, jezično je napravljena jako dobro, a iz svega toga bi posebice istaknuo riječnik koji se nalazi na kraju knjige, gdje autorica donosi
najčešćih dijalektnih mjesnih riječi, to je od 1700, a kroz cijelu knjigu piše kurzivom i vješto barata računalnom tehnikom različitih slova, pa tako će manje poznate riječi kao tepsija ili koje nisu standardne hrvatske, ali tepsi ćemo očito morati prihvatiti, već smo je prihvatili, iako je to turska riječ, pa se koristi kosim slovima ili drugče rečeno italik ili kurziv, onda će u rječniku napisati glavnu natukricu ili riječ crnim slovima ili debljim ili podebljanim, kako ona kaže, što je isto tako dobro, a nikako masnim, nemojte, iako neki rječnici dopuštaju, to je srpska standardna riječ, u nas Hrvata je mast boja, mast je i u prehrani i u mehanici. I imamo tri značenja, ali nikako masna slova. Dakle, rečemo deblja, crnja, deblja ili podeblja, ne, četiri riječi, samo nemojte masta. Dakle, sljedeća vrijednost toga rječnika, osim što upućuje čitatelja, recimo, ko nije iz Vinice, pa ne zna ovaj značenje te riječi, su njezina opširna objašnjenja. I što još kazati za taj rječnik koji je zaista dobro napisan? Da, naglasak moram naglasiti. Dakle, svaka riječ ima svoj naglasak. To je jedno od težih područja u standardnom hrvatskom jeziku i čestitam, kažem, da su to tako napravili. Naravno, ovo kad budete čitali, je rječnik 60. i 70. godina, koji se razlikuje od današnjeg, vidjet ćete koliko. Ante, koliko sam potrošio vremena? Koliko još imam? Pa sve si potrošio, ali možeš još. Dobro, onda ću izabrati, evo, nešto o pitama. Dakle, čuli smo je u kruhu. Zanimljiva je riječ pita. Mi Hrvati od stoljeća 7. do 14. nismo znali za pitu i nismo spravljali. To su nam donijeli Turci kad su došli bitkom na Marici, uzima se 1381. I onda su nas naučili praviti pitu. A zapravo ta riječ dolazi iz perzijskog, iz turskog jezika. I mi nemamo svoju riječ za pitu. Imamo gibanicu, Srbi koriste gibanicu, ali i naša isto gibanica, a nastala je od gib, savijati se, a pita se savija, pa tako da ima veze sa gibanicom. Inače, u nas Hrvata gibanica znači i razni vrsti kolača. Evo, još samo ovdje zanimljivosti u svezi s pitom. Evo, recimo, ona se sprema u tepsiji, isto turska riječ. Naše slične riječi su, ali nemamo dobro, imamo koje su plitke, pa imamo padale ili plitki lonac ili plitica, tava je opet nešto drugo, to je opet od turske i perzijske riječi tabe. Imamo i tiganj u nekim dijelovima Hrvatske, pa prosulja, pa prsura, prženica. I ovdje naša autorica Ljubica Mihajlević govori i o piti linguzi, završit ću s tim, to je jedna juvka dolje, jedna gore, između je ovaj nadjev, ali u nas u Tomislavgradu ima uzlivača, ajkara ili siculja, siculju zovu još i lijena pita, ima i poprskuša, ali to nije ovako za javno prepričati, da ću se uskratiti. Evo, na koncu ću zaista čestitati na izvrsnoj i dobro urađenoj knjizi. Ovo što je Dario govorio, nakladnički je isto, ja sam i nakladnik, pa znam što je i kako je, i kako treba napraviti knjigu. Zaista je vrhunski napravljena i tehnički i grafički, a evo, rekao sam i jezično, a prije su rekli da je napisana i stručno, tako da zaista velike, velike pohvale zaslužuje ova knjiga. Ne govorimo to što smo mi sad ovdje i što smo tu, nego zaista je to tako. Hvala vam lijepa i čestitam.
Evo, hvala profesoru Protuđeru, on je još jedan put pokazao da je vrsni jezikoslovac. Hvala lipa, Ilija. I da učimo od njega, naravno. Znači, on još nije za mirovinu. Evo, sada ćemo ponovno pozvati Brigitu Mravičić sa još jednim ulomkom. Autorska pjesma Ljubičina, Vidnicijana. Jel može? Nije. Nego Vidnicijana. Znači, Ljubica Mihaljević je napisala. Također. Znam da mi je tvoj zavelim uvijek čuva leđa, nije da suncu da pribrzo izađe, da ti se čeljad dobro naspava, a dica visoka na restu. Volijak nije da buri da stuče sve što je na tvom zgonu zasađeno. Majušne njive popolju, šesni vrtlići oko kameni kuća. Dočići u podnožima tvojih brda sa najboljom crljenicom. Za velimske vile su ti se po noći igrale s konjin i njihovom grivom. Vilinska kosa po livadon je bila spomen na njihovu igru. I ja sam tila bit tvoja vila. Volila sam letit po tvojim kamenjim i škripin, priskakat ji. Iz njih si istrala zmijurine, pa si nam tek onda ostavljala spuže da i nađemo na žici i spećemo. U tvojim kamenjim našli smo pitonjke, pa bi se cijelo lito pitonjali. Tvoja zovnica je zauvijek ostala moja najljepša zastava. Tvoja jačerma je moj najljepši kaput. U njoj sam postala kraljica u jačerni. Svirali smo ti u proljeće na jasenovoj kori s pišćavcin, frulon i trubaljikon. Lita sam provodila sa šlapon u rukan, jer sam tribala toplinu iz svojih staza. Vitrom si me jedrila kad bi se vraćala iz škole, pa mi pomagala priskakat cile njive. U tvom polju sam bila kraljica njiva. Najljepša glazba je bio šum tvojih mladih rastova iz rožnjaka. Škrabutine je bilo dovoljno duge za priskakat je u igri. Bila sam kraljica priskakanja. Didi uvijek uz mene, uz nas. Didova kolina spas od materine šibe. Hvala ti za didova kolina. Didove ruke uvijek miluje moju glavu. Hvala ti za didove ruke. Didove oči mi se zauvijek raduju. Hvala ti na didovim očima. Didove tople riči me dočekaju kad dođem iskazne. Hvala ti za didove oči. I ja sam bila didova krajica. Didova puška donosi zeca koji se zatekao u Jeldanušinu vrtu. Kako je kamena kuća zamirisala od tvog zeca. Pisme uz strikanovu armoniku. Ganga sa sestrom nagromili. Tvoj vitar je kriomice raznosi da se čuje kako lipo gangamo nas dvi male kraljice gange. Dvi kraljice naše pisme. Divlje jagode na krčinom i dragi, svrbi guza di god oćeš. Kupus sa vranjača i grožđe z berinovca. Najljepši Božić za koji je došao čača iz daleka. Puna kuća radosti. U kamenoj kući sam bila kraljica radosti. Molitve s dobrom majkom prije sna, pune sobe dice, puna bešika vinica. Evo, bravo Ljubici za ovu prekrasnu pjesmu.
mogli bi je nazvati stvarno antologijskom, jer dok je to Brigita prekrasno čitala, i to smo sad otkrili da je izvanredan čitač, recitator, da, i krasnoslovac, da, pjesma nas je sve vratila za trenutak u to naše djetinjstvo i vjerujem da su mnogi od vas prepoznali gotovo svaki trenutak o kojemu govori ova pjesma. Dakle, hvala Ljubici i Brigiti za ovu pjesmu. Naš četvrti predstavljač je, evo, stavili smo ga četvrtog jer je zakasnio, znate i sami, jel? A budući da smo znali da će kasniti, pa smo ga i stavili tako. Naravno, nije nimalo manje vrijedan. Dakle, to je gospodin Petar Škorić, u široj javnosti poznat kao zastupnik u sadašnjem sazivu Hrvatskog sabora. Gospodin Škorić je po struci upravni pravnik i diplomirani novinar, prvi je pročelnik u Državnoj upravi za zaštitu i spašavanje, trenutno je ravnatelj Županijske uprave za ceste Split, a u Saboru Republike Hrvatske vodi Odbor za nacionalnu sigurnost i unutarnju politiku. Član je više braniteljskih, sportskih i kulturnih udruga. Gospodin Petar Škorić je rođen u Vinici, dragovoljac je Domovinskog rata, a i dopredsjednik Zavičajnog društva za velim u Splitu, što mu nije nimalo mala obaveza. Petar je i uspješni političar u Splitu. U njegovim nastupima je vidljiv nacionalni naboj, te briga za hrvatsko iseljeništvo, a u čemu je nedavno imao i vrlo zapašen javni istup. Petar je vrlo angažiran unatoč svim obvezama u Zavičajnom klubu, a mnoge, naročito prve aktivnosti, je sam pokrenuo. Sjećamo se njegove velike uloge u stvaranju i promociji monografije Župa Vinica, našeg Donilije i suradnika. Moram reći da je sa Petrom svima nama lakše raditi, jer Petar povezuje, usmjerava, daje potporu, te uvijek širi bazu u kojoj djeluje. Evo, sada pozivam gospodina Petra Škorića da iznese svoj osvrt na ovu prekrasnu knjigu Viničku kuharicu s dušom. Hvala lipa. Evo, dragi moji Viničani, dragi stanovnici za Velimskog kraja, njihovi prijatelji, posebno mi je zadovoljstvo sve vas ovdje skupa pozdraviti u svoje ime. Upravo sam sa jednog drugog skupa, dakle, bio sam i u Zagrebu danas, imam još obaveza, ali nikada ne mogu odoliti zovu svoga zavičaja iz kojega sam otišao kao dijete sa 5 godina. I što vrijeme više odmiče, to se sve više povezuje. I radosti me vidjeti vas u ovolikome broju ovdje. Pa evo, odmah i na početku, u našim aktivnostima zavičajnog društva najaviti osnivanje ogranka zavičajnog društva za Velim u gradu Zagrebu. A kad vidim vas ovoliko ovdje, vidim, evo, i snažnu potporu, vjerujem i u daljnim aktivnostima i da ćemo nakon i ovoga skupa biti ovdje u Splitu još jači. Ja neću vam govoriti o politici, bez obzira što sam političar, nego ću govoriti o ovoj zanimljivoj knjizi koja započinje sa pričom 19. dukat. Pričom koja je izvorni zapis usmenog kazivanja i obiteljske geneze što se prenosila generacijama od usta do usta i konačno naše autorice zapisana na papiru dobila konačnu i vječnu formu. Radi se o pridici, kratkoj priči koja predstavlja prvorazredni etnografski izvor vjerno prikazujući život, običaje i vjerovanja svog naroda na jasno određenom geografskom području. Jednostavnim jezikom, odnosno izvornim govorom, čitatelja se uvodi u ono vremeni ruralni život i seosku zajednicu druge polovice 20. stoljeća. Način života koji je bio na svome zalazu pred vihorom galopirajuće modernizacije, koja je sve te postojeće ruralne životne forme nepovratno izmijenila i uništila. Osobito važno mjesto u ovoj knjizi zauzima kuhinja, stol, ukućani i obitelj, te u kuhinju kao centralni mjesto okupljanja obitelji sarkalizira, uzdiže od profanog svakodnevnog mjesta na razinu sakralnog, posvećenog obiteljskog oltara oko kojeg se odvija najbitniji dio obiteljskog života.
Samim time, hranjenje više nije puka fiziološka potreba, nego duboko religiozan čin, kršćansko blagovanje koje ima sakramentalan značaj pretvorbe tjelesne potrebe u neprolaznu duhovnu vrijednost, a na što upućuje i sam naziv ove lijepe knjige Kuharica s dušom. Osim ovog centralnog dijela oko kojeg se knjiga vrti, autorica se detaljno i autentično zadržava na drugim bitnim životnim detaljima koji su u tadašnjem svijetu bili presudni za njegov opstanak na tom teškom i surovom kamenjaru. Prednjače opisi, čatrnja i pojata, te djelatnosti koje su svakodnevno ili godišnje se obavljali, kao na primjer vršidba. Spremanje hrane za našeg čovjeka nije započelo u kuhinji, nego je se najprije trebalo izboriti vani na polju, u šumi, na kamenu, trebalo je iskopati čatrnju, ozidati čemer kako bi se vječno žednome kršu otela vučija studene vode. Trebalo je posijati žito, mukotrpno ga na gumnu ovršiti i spremiti u hambare. Posebno mjesto zauzima pojata ili pojeta. To je kultno mjesto koje je viničkim pastirima, potomcima drevnih stočarskih nomada, bila drugi dom. Ona je riznica vrijednosti i bogatstva naroda koji vrijednost nije vagao zlato ni srebrom, nego je stoku prigodno nazivao blagom. Ova knjiga sve to vjerno izvorno prikazuje, vraćajući imena osobno u dane djetinjstva, u moje osobne slike, sjećanja i crtice iz života. Ostadoh iznenađen i zaskočen neutaženom i zaboravljenom žeđu, nezasitnom žudnjom za izgubljenim zavičajem, što je samo ona didova voda sa njegove čatrnje može ugasiti i glađu za prohujalim vremenom, mirisom i okusom, sačem pričepljena okrajka pepeljasta kruva pokojne babe Kose. I tu ova knjiga samo nastavlja čeprkajući čovjeku po slatkim ranama i evocirajući nova sjećanja na stare, odnosno mlade dane. Slijedi u poglavljima prvo pravo malo etnografsko blago s opisima odgoja djece i mlađarije te društvenog i vjerskog života. Razumljivim i zanimljivim stilom autorica nas vodi kroz vlastita dječja sjećanja preko kojih doznajemo kako se s najmlađima postupalo, odgajalo, igralo i upućivalo u svakodnevne kućanske i gospodarske poslove. Narodno pjevanje u deseteračkim stihovima Gange, koju danas upoznajemo preko osebojnih folklornih društava, autorica nam predočuje kroz vjerne iskaze svoje obitelji. Autentičnim stilom ona vjerno navodi životne prilike i vrijeme kada se Ganga ispjevavala. Poštujući prethodne generacije, ona precizno navodi deseterce koji su karakteristični za osobu u selu koja ih je pjevala, te koji događaj se želi upravo ovom pjesmom naglasiti. Knjiga daje i cjelokupnu sliku tegobnog i teškog života našeg zavičaja, koji bi u većini modernih ljudi ubio svaku nadu, želju i sposobnost za život. Dok u našim ljudima upravo taj naporan život donosi potpuno suprotne plodove. Narod pritisnut životom koji stvara kulturu, pjeva gangu, najstariji poznati oblik pjevanja kod indoevropskih naroda, nepismen, sklanja deseterce, epsku pjesmu u dosegu i u rangu antičkih epova i drevnih autora. U knjizi nije izravno izrečena, ali se u opisima i u duhu u kojim je napisana očito jedna duboka kršćanska poruka na koju sve upućuje, a koja je bila temeljna paradigma prošlog vremena kojega autorica evocira, a koje se upravo kroz ovu knjigu suprotstavlja modernom poimanju ne samo hrane, nego i sveukupnog načina života. U krajnjoj liniji, Krist kao čovjek žrtve je jedini bio sposoban donijeti istinske plodove, a on je u ovoj knjizi slika naroda koji iz tog istog položaja žrtve donosi brojne materijalne i duhovne plodove, što je nesvojstveno i nemoguće modernom čovjeku bilo na istoku ili na zapadu. Sve ovo radikalno se očituje i u proizvodnji i pripremi hrane, gdje se očituje nepremostivi jaz između pripreme hrane, kako to autorica opisuje, posvećenost ljubavlju, s osjećajem za mjeru i ukus u odnosu na agresivnu industrijsku proizvodnju i pripremu hrane svojevrsnu današnjoj McDonaldizaciji. Autorica ima insajdersku ulogu. Ona nije tek puki pripovjedač, slijepi Homer koji van vremena i prostora pripovjeda priču. Ona je osobno involvirana u život i kulturu naroda o kojem piše. Ona sama je nedjeljivi dio tog naroda što doprinosi još autentičnije pogledu
koji ona daje čitatelju na ipak ne tako davni, a toliko izmijenjeni život u mjestima širom Dalmatinske zagore. Ta njena uloga najbolje dolazi do izražaja u podnaslovu Šiškice, koja sadrži anegdote i kratke priče iz autoričina života. Sve ono za što je etnolozima i antropolozima nužan rad na terenu u razgovorima sa kazivačima, autorica je proživjela i predstavlja dio njenog života. Pa tako zaboravljeni običaji za nju predstavljaju vlastito sjećanje, a ne interpretaciju neke treće osobe, odnosno kazivača. U svemu tome, s obzirom na osobnu i emotivnu involviranost, začuđuje objektivnost kojim autorica pristupa tematici, što se osobito očituje u objektivnošću kojom nastoji prikazati utjecaje iz drugih kultura, te se ne boji napisati čega nije bilo ili čega se ne sjeća. Začuđuje iskazana profesionalnost u smislu etnografske i monografske vrijednosti koja se ističe u velikom broju sudionika u prikupljanju jela i recepata koje je autorica konzultirala, a koji daju sveobuhvatan prikaz hrane i svakodnevnog života Vinice i cijeloga tog zavičaja. Tako je ova knjiga bogato vrelo informacija stručnjacima raznih profila, nadasve etnolozima, antropolozima, kroatistima, jezikoslovcima, sociolozima, povjesničarima, profesionalnim kuharima, kuharima amaterima u potrazi za narodnim inspiracijama. Sama kuharica nije kuharica, ona je, kao što sam naslov kaže, kuharica s dušom. Tekst i slike te knjige pokazuju uobičajenu nutricionističku i kulinarsku stranu našeg hrvatskog naroda koji živi u dvijema državama, Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Ali ga ima i diljen Europe, Amerike, Kanade, Australije, Novog Zelanda. To običajno i kulinarsko u ovoj knjizi u svezi je s Hrvatima koji su obitovali i još uvijek obitavaju na dinarske pogranične prostore između Ričica, Studenaca, Aržana i Voštana. Kuharica obuhvaća svagdanja nedjeljna i blagdanska jela. O samom kuhanju i pripremanju hrane ne bih puno govorio jer i nisam neki umjetnik u kuhinji, ali ja sam zato u kušnji. Međutim, pogled na ilustracije kojima knjiga obiluje, kao na primjer zobnicu punu škripavaca koji se potom kuha sa krumpirima i servira s maslinovim uljem ili kraljicu svih zeljastih biljaka raštiku na različite načine, nikoga ne može ostaviti ravnodušnim. Nema sumnje, Šiškuša je izvanredna kuharica. Sam naslov Šiškuša ne odnosi se samo na autoricu, nego na sve generacije vrijednih i sposobnih žena koje su svoje umijeće pripremanja i kuhanja utkale u svoj obiteljski život. Bio bih slobodan reći kako se ovo Šiškuša odnosi na sve žene na ovom našem dinarskom području koje su svojim čudesnom vještinom iz ničega, iz sirotinje i oskudice, othranile generacije djece i danas pravo možemo reći stvorile kužinu za koju svi svjetski nutricionisti s pravom tvrde da predstavlja najzdraviji, najravnoteženiji i najukusniji obrok što ga moderni čovjek može okusiti. Hrana je odraz naše kulture, odraz duha jednog naroda. Autorica smješta svoju kuharicu točno određen prostorni i vremenski kontekst naše Vinice i Zavelima, koji je u to vrijeme bio napućen kraj sa narodom velikim i moćnim, koji je donosio brojne i dobre plodove. Veličinu i brojnost naroda onovremene Vinice se može usporediti sa veličinom i moći jednog starog hrasta. Danas sa povijesne distance mogu kazati kako tog moćnog viničkog hrasta više nema. Ostale su samo Šiškice, razasute diljem Hrvatske i cijelog svijeta. Šiškice, kako to naša Ljubica kaže, kratke priče, sjećanja na izgubljeni zavičaj tamo negdje daleko u visokim Dinaridima. Međutim, Šiškice nisu samo sjećanja, nego su to prije svega ljudi koji čuvaju taj spomen na jedan kraj i na jedno vrijeme. Svi mi razasuti diljem svijeta smo te Šiškice i ima nas u istinu svugdje. Citirat ću našeg zavičajnog pjesnika Antu Galića Pasarelu koji kaže: "Sud po svitu, posvuda nas ima, mi smo dica ispod Zavelima. Sudbine nam bile čudni puti, korakova dica razasuti." Zavičajno društvo Zavelim i svi njegovi članovi od osnutka pa do danas vjerno i uporno prikupljaju i pohranjuju, čuvaju te razasute Šiškice diljem svijeta.
I evo, našega osnutka Zavičajno društvo je do sada, kao od monografije, knjiga, podupiralo sve i posebno smo evo ponosni na ta brojna izdanja, postignuća, što smo mnoge stvari iz naše povijesti učinili vidljivi, ne samo kroz izdanja, nego i kroz mrežne stranice, dakle svakodnevno potičući ljude da se ponose sa svojom povješću. Evo, danas sam posebno radostan što mogu u trezor našeg kolektivnog sjećanja pohraniti i pozdraviti jednu novu vrijednu šiškicu, našu Ljubicu i njenu vrijednu knjigu. Ovo je njen zalog i naš zalog za budućnost našeg Zavičaja, za našu misiju održavanja svjetla i održavanja nade u iščekivanju nove zore, jer hrast nije drača, on ne raste preko noći, ali kada izraste, bit će veći i ljepši nego što ikada bio. Jer vinica je kao Izrael. Ako ne živi u vinici, budi se u Kaliforniji, radi u Minhenu, ruča u Splitu, sunča se u Australiji, sanja u Virovitici. Ona živi u svakom našem srcu, koji za njega živi i kuca sanjajući o povratku. A snovi se ostvaruju onima koji se usude i onima koji vjeruju. Vjerujmo i mi u svoje snove, ne zaboravimo svoj zavičaj, ljubimo svoj hrvatski narod i svoju prekrasnu domovinu Hrvatsku. Živjeli. Evo, isplatilo se čekati Petra Škorića, pa ako se jednom prestane baviti politikom, imamo za njega novi posao. Biće novinar, promotor ovakvih lijepih knjiga. Evo, sad ćemo prije same Šiškuše pozvat Brigitu još jedan put sa lijepim čitanjem jednog dijela knjige. Jedno kratko sjećanje, jedna crtica iz Ljubičina života. Drugi jezik Šiškinih staraca. U kolovozu 1975. naši dugogodišnji gosti iz Njemačke, stariji muž i žena, nisu odustajali od namjere da ih i s turistima prenapučene Makarske odvedem u naše Šiške. Sporazumijevali smo se obostrano na skromnom engleskom jeziku, a uzdala sam se da me neće previše pitati kad vide prelijepu prirodu, svježi zrak i mir koji vlada našim krajem. Zaboravila sam na njih Šiškine starce. Usred sela strance odmah nakon njihovih par riječi na tečnom njemačkom pozdravio djed Pekan i zaželio im dobrodošlicu. Od starog djeda Ilije jedva su otišli smijući se njegovim pričama iz Austrije i Njemačke. S djedom Mačićom su gotovo cijelo popodne uz pršut i vino uživali u njegovim sjećanjima na Austriju, Česku i Njemačku. Pričao im je kako je tamo živio i snalazio se kroz ratno i poratno vrijeme. Svratio je i Mile Kosin i učinio društvo još bučnijim. Nisam mogla vjerovati kako dragi starci dobro pamte i pričaju njemački jezik. Neusporedivo bolje od skromne prevoditeljice. Bio je to moj jedini dan u Šiškama u kojima sam ja zapravo bila stranac. Evo, bravo za Brigitu, još jedan put, bravo za sve što je pročitala, a naravno najviše pohvala Ljubici. Evo, dragi prijatelji, malo pomalo došli smo do najvažnije osobe u ovome projektu, do same autorice Šiškuše, naše Ljubice Mihaljević, rođene Šišku. O autorici ne treba puno pričati, o njoj najbolje govori ova knjiga. Ja bih se samo usudio reći da je to antologijska knjiga. Šiškuša je u prvom redu kuharica. I to s dušom. Međutim, ona je i etnološko-povijesna knjiga koja opisuje život i događaje 60. godina vrlo izvorno. Upravo onako kako je bilo. Ljubica se dotiče gotovo svega iz svojih sjećanja o tom vremenu. O nama živima i onima kojih nema. Mi koji smo suvremenici Ljubice Mihaljević i Šiškuše,
možemo reći da je Šiškuša nakon zemlje bez Adama najvjerniji i najvrijedniji prikaz života jednog malog mjesta i jednog prohujalog vremena. Ova knjiga ostaje za vječnost. Ovi opisi nekadašnjeg života, ove ganga pjesme, ovi kulinarski recepti ostaju svima nama za sjećanje i upotrebu. A Ljubici, njenoj kćerci Marti, sinu Tomislavu, Marti majci, kćerci Mariji, Tomislavu ocu, braći, sestrama i svima nama na čast i ponos u slavu Božju. Evo, sada pozivam Ljubicu Mihaljević da ona sama predstavi svoju Šiškušu. Dakle, Šiškuša o Šiškuši. Hvala, hvala na svemu što sam čula večeras, da sam znala da će mi ovakvi divni ljudi ovako divno blago darivati za ono što sam pisala. Bila bi puno manje usamljena u mojoj Virovitici. Predivno je ovo sve slušati. Moram priznati da sam sve prožila svojim suzama jedne ozbiljne gospođe. Dakle, ne mogu se oteti dojmu. Predivno, predivni ste. Dario, Petre, Ante, Suzana, Ilija, predivni ste, predivno. Predivno je. Ne znam, ja bi najradije sad otišla uz more malo šetat. Toliko mi je srce puno. Najprije da vam priznam jednu splitsku činjenicu. Dakle, Nede, 77. godina, nas dvije tražimo uzaludno stan u Splitu. Nas dvije studentice, brucošice i nigdi mista za nas. Ono, nazaretska tema, jel da? Nigdi mista u tom dragom Splitu. Kostrine svratili, Kostrine Ljube, Antine majke. I ona kaže, dica, tražite, bit će mista. Nije bilo, nismo našle. Tražile smo cijeli dan, već se smrkavalo i vratile smo se opet u Maslešinu 76, Ante. Neke stvari pamtim, jel da? I kaže strina, dica, ne brinite, dođite vi, cure moje, dođite vi u ponedjeljak, ja ću već nešto smisliti. Draga, dobra strina Ljuba je svoga sina Antu deložirala i stavila ga u dnevni boravak da godinu dana bude u kuhinji na otomanu, a primila svoje dvi stričevke, ili kako se to vam te kaže, nečakinje u Antinu sobu. To je bila prava mala momačka soba, ono, nije bila velika. I naravno, ne bi ja bila Ljuba da nisam upamtila kalendara koji se nalazi u Antinoj sobi. Dakle, ne samo da smo ga deložirali, već smo još našli i neki dar. Tin Ujević, majka koja na prsima drži dijete, i stihovi, svaka je od vas rođena da vlada i da na prijesto donese mliječno dijete. Carice tijela, duhom sklada pitam, šta hoćete? Tko će mi dati tajnu vašeg čuda i odgonetku vaše zagonetke? Ja sam se tada pitala, Bože dragi, ko je to sve montirao? Toliko predivno. Anton, čini mi se da se nikad nisam zapisala što si godinu dana spavao u kuhinji, a prepustio sobe dvijema rodicama iz Šišaka. Evo prilike. Evo, Ljuba Šiškina. Neću vam reći ono službeno ime i prezime. Živim u Virovitici i volim taj grad u kojem starosjedioci njeguju ikavicu. Patron grada je Sveti Rok. Meni dosta da ja volim taj grad. Dakle, volim i dobro se osjećam u Virovitici. Sjećam se kad sam išla stazama do škole. Škola je tada bila na tri lokacije u kojima sam radila. I staze su bile mekane, kao one staze u Vinici. Dakle, mi u Makarskoj smo imali betonirane. Makarska je predivan grad, šta da kažem. Ali u Virovitici su me dočekale staze u kojima je bilo mekano hodat.
Nije me to nikad mogao. Jednostavno sam se osjećala kao u Vinici. Nije čudo jer se slično zovu Vinica, Virovitica, je li tako? Imam, hvala dragom Bogu, obitelj, svog supruga i on je želio doći, ali nije uspio. I troje odrasle djece koji žive u Zagrebu i osnovali su svoje mlade obitelji. Ta činjenica kad odu djeca od doma nije uopće tako strašna. Dakle, posvetite se malo sebi. Nedavno je moj stariji unuk koji ima 2,5 godine listao šiškušu. Zamislite njegove ruke malene i onako ju je bacao i ta šiškuša se baš lijepo onak slagala. Čini mi se da je to bio prvi test za moju knjigu, da je knjiga kvalitetna i što su moji govornici rekli da djeluje dobro i čvrsto. Mlađi Marko koji ima 1 godinu je, kaže mi kćerka, listao također i ona mu je malo pomagala, a on je sa 1 godinom čini ovo. Znači, slike su dobre. Dakle, mali test je moja knjiga uspješno prošla. Ona je najdraži, moram priznati. Odlaskom mojih mladih iz doma prije 4-5 godina stvorila se prilika u kojoj mi se postavilo pitanje. Što bi ja htjela učiniti sebi, jer majke posvete veliki dio života svojoj djeci, svojem mužu, naravno mužu dok god smo žive, jel da? A djeca vas ostave. Što nosim u srcu i želim prenijeti i Jakovu, i Marku, Juliji, što želim da Lucija Šiško ponese u svojoj budućnosti, a iz Šišaka je. Što želim da stotine drugih mladih koji dolaze i hvala Bogu, kad god dođem u Šiške, čujem neke zvuke, neke djece i znam, ima nade za Šiške. Što živi u meni, a nije ispunjeno, što nije dovršeno, a ja osjećam da mogu dovršiti. Očito da je odgovor ova knjiga, odnosno moj način na koji ja odgovaram na to pitanje. Moja kćerka Marta Đapić-Mihaljević je rekla da se ispričava i žao joj što ne može doći jer mi nosi 4. unuče. Dakle, To je to. Sad nije mogla doći i neobično je, ono, nije motivac, ona vam je racionalni dio moje obitelji, zna to njena teta Franka najviše jer jako su slične, sličnije nego što smo Marta i ja, dakle teta i kćerka i nečakinja. Dakle, rekla je da joj je žao što ne može slušati i biti na ovoj divnoj promociji, a osobito profesora Iliju zanima je sve što je rekao i što misli, što će on njoj vjerojatno šapnuti sa strane. I vjerujem u to da će oni surađivati. Dakle, Marta mi je rekla da se držim triju točaka. Prvi, motivacija, pa ću skratiti da me Ante ne bi pokazivao da skratim. Kako pokazati i iskazati ljubav i poštovanje prema svojoj zavičajnosti koja je tako neraskidiva, žilava, a inspirativna. Kako reći Vinico, ja te volim, a da neko ne kaže šta tebe briga, si otišla, si udala si se, koga to tiče? Kako to pokazati? Činjenica je da smo 60. godina prepustili svoga oca privremenoj odsutnosti, odnosno odlasku u Njemačku, a njegovu vrijednost je na neki način zamijenio djed. Zašto mi je djed sa 16 godina pričao legendu koju sam možda samo malo načula? Zašto sam ja to zapisala? 10 dana prije njegove smrti. Pitanje s kojim sam živjela i živim u Virovitici. Otac koji živi privremenu odsutnost, a s ciljem i vidljivo da se vrati svojima u obitelj i posvećuje nam svaki svoj raspoloživi trenutak. Dakle, kako to da ja imam takvog oca koji je tako fantastičan? Majka požrtvovna, predivna, beskrajno uporna u odgoju, u moralnim vrijednostima, u svemu što treba, ali poprilično šutljiva, takva je naša majka. Zašto su se vratili moji roditelji 96. iz Makarske u rodne Šiške?
zašto otac gradi sa Slavkom križni put u ranim 80-im godinama na Žegi, u stvari u 70-im godinama, danas mi je rekao, na Žegi u Kamenjaru. Ako moj otac gradi križni put sa 70 godina u kamenu sa svojim rođakom, što ja mogu učiniti iz Virovitice za moju Vinicu? Evo, gospodin Petar je spomenuo zemlju bez... Ne, Ante, ispričavam se. Ante je spomenuo zemlju bez Adama. Zašto sam ja slušala tu emisiju i javila se da želim vidjeti, dakle, taj dokumentarac i zašto su mi ga poslali 99. i zašto sam ja provela cijele zimske praznike slušajući i gledajući taj film, zašto me je toliko uznemirio? Zašto sam ja to zatražila, zašto sam ga razaslala u zavičajno društvo Petru Jurčeviću, čini mi se, jel da? Zašto sam ga poslala stričevima u Zagrebu, u Jacima i tako dalje? Šta mi je bilo, mislim? Nisam se baš vladala kontrolirano. 2014. se moj brat Marijan zaredio za svećenika i promijenio svoj životni tijek sebi i nama, svima u obitelji. Nisam bila za odlazak u Kanadu na njegovo svečano ređenje, pa sam mu napisala knjižicu uspomena. Jako lagano mi je išlo. Međutim, čula sam kad mu je brat Ante dao knjigu nakon ređenja u dalekom Torontu, da, priznao mi je naravno sam Marijan, u ponoć nije mogao otići spavati dok je nije pročitao od A do Ž. Moć knjige. Moć knjige, upitnik. Knjige o Vinici našeg don Ilije Drmića, koje evo su moji dragi prethodnici spominjali, zašto su mi ih roditelji slali? Bile su mi pre malene i pre kratke. Ja bih htjela da su one još veće bile, još punije. Jedino što mi je nedostajalo, zamislite na što sam se ja ulovila, nedostajalo mi je kuharstvo u tim knjigama. Don Ante Ivančić, svećenik koji je u Vinici bio u vremenu kad smo otišli iz Vinice, rekao je jednom prilikom da je dobro da se ćer uda dalje od jednog zvona, ali ne dalje od tri crkvena zvona. U ovo vrijeme kad smo svi u globalnom selu, čini mi se da je Virovitica baš, dakle sjever naše Hrvatske, baš taj prostor, dakle između prvog i trećeg zvona, za kojeg ja mogu pisati na miru o odrastanju u Vinici u svojim šiškama. Naravno, desilo se nešto što se desilo prije 30 godina. Dakle, stvorila sam sama sebi i rodila kćerku Martu, urednicu, lektoricu, stručnjakinju za naglaske, koja posebno voli sociolingvistiku, tako, to sam naučila da vam mogu tako reći bez greške. Dakle, ima iskustvo tiskanja knjige i ne znam da li znate, autorica je arhivističkog riječnika, to je njen diplomski rad, i svrstala je Hrvatsku u 20. zemlju na svijetu koja je standardizirala arhivističke riječi u skladu sa svjetskim definicijama. Dakle, potpuno kompetentna, divna suradnica, puno puta je došla iz Zagreba u Viroviticu radi naglasaka, profesore Ilija, i kaže, rekla je jednom, odnosno napisala je da je to strahovito težak i naporan posao stavljati naglaske. Nije to njoj teško koliko mene zaustaviti da pričam o nekoj riječi oko koje mi radimo. Dakle, uvijek je govorila ovako, reži, kao nemoj više, jer bi bilo previše, jel da? Profesionalno sam orijentirana na prehranu, voditeljica sam projekata o tradicijskoj prehrani, uvijek me zanima tradicija i prošlost, surađujem s Gradskim muzejem i turističkom zajednicom. Dakle, dvije knjižice imam iza sebe, Uspomenu na mladog Marijana, Dar za Kanadu, i Mikeški jestvenik u kojem sam sa suradnicom iz muzeja otkrila, odnosno pokazala Virovitičanima njihovu građansku kuhinju. Knjiga je napravila za edukacijske svrhe, dakle,
posegla je strahovitu veliku popularnost i ponosna sam na tu knjižicu. Što su zapravo duboki poticaj za pisanje? Suvremena zbivanja kojima svjedočimo, dakle, migracije stanovništva s istoka i ono moje pitanje iz Virovitice, ja na daljinski volim Viroviticu, ako netko useli u moju kuću u Šiškom, odnosno u našu kuću u Šiškom, jer su tu moje divne sestre i snaha i brat i nečakinja, dakle, ako netko useli u našu kuću kad jednog dana moji roditelji odu iznad u nebo, jel da? Što mogu reći kao dokaz kako se i zašto živjelo, način na koji se živjelo u toj kamenoj ljepotici? Tangira me i položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini. Dakle, htjela sam dati svoj prilog tom pitanju koje me, za koje želim i dalje raditi. Vinička ostavljenost koja je poput krika, dakle praznina koja vlada ne samo Vinicom, noća sam prošla kroz čitavu Bosnu i Hercegovinu, jako puno je ostavljenih sela, gradova, mjesta. A što ja mogu učiniti za moju Vinicu? Dakle, opet ono pitanje. I naravno sve ono što vidim kao mogućnosti za koje evo dajem svoj papirnati prilog. Dakle, viničke ekoetno mogućnosti, mogućnosti povezivanja s turističkim obalnim prostorom su veliki potencijal. Izvori pitke vode, nezagađeno tlo, planinski i poluplaninski zrak, umjerena kontinentalna klima i ono što je najvažnije, mladi, uspješni ljudi, kao što je Tomislav, evo kojeg sam večeras upoznala, čiji su korijeni iz Vinice i okolice. I mislim, a ovo je vezano za moj diplomski rad, znate, ja sam vam napisala, obranila diplomski 82. sa temom more kao faktor privrednog razvoja Dalmacije i naravno da je započinjao Gangom. Dakle, na onoj nultoj stranici je pisalo: Dalmacijo, da ti nije mora, ne bi znala Oklen, sviće zora. Dakle, sjećam se da su se profesori malo čudili mojoj Gangi na mom diplomskom radu, ali ne samo zora, turizam ima i svoje neke male, recimo, negativnosti, dakle, guši osobnosti nekih ljudi, odnosno, recimo, starija populacija ili ljudi koji imaju nekakve drukčije potrebe. Svi oni zapravo trebaju jedan mirni ambijent u kojem bi živjeli, u kojem bi živjeli na jedan dostojanstveniji način, jer je turizam prilično surova činjenica, naravno velika sreća za našu državu, ali zapravo ima i svoje negativnosti, o čemu sam ja i studirala i učila iz ekonomske geografije na prvoj godini. I dakle, bijeg iz turistički napučenih krajeva u kojem bi bila zapravo barem jedno vrijeme dobra kombinacija tih dvaju stilova života. Dakle, zašto ne živjeti u Splitu i odlaziti malo češće u našu Zagoru? Knjiga je namijenjena ljubiteljima hrvatske baštine, knjiga je namijenjena ljubiteljima bosansko-hercegovačke baštine, knjiga je namijenjena raseljenim žiteljima Vinice koji su živjeli, željeli živjeti ili će živjeti u njoj u ovo vrijeme ili u budućnosti, a poštuju ovu vrstu ljubavi ispisane na papiru. Naravno i stručnjacima raznih profila, kao što nam je malo prije Petar to također rekao. Da, moja kćerka Marta je rekla, dakle, to su te tri točke, jedna od njih je zahvala. Zahvaljujem se dragom Bogu na zdravlju, na podršci i razumijevanju najbližih i na godišnjem odmoru kojeg mi imamo 3,5 tjedna, vjerujte mi. Profesori imaju samo 3,5 tjedna godišnjeg odmora. Evo Suzana mi svjedoči, jel da? Suzana uopće nema godišnjeg odmora. Ona je i taj tip. Zahvaljujem se dragom Bogu za roditelje koji žive u Vinici. Inspirativno, predivno, vole se tako na jedan poseban način. Svjedoče nama, njihovoj djeci, kako treba živjeti na zemlji. Zahvaljujem se dragom Bogu na obitelji, mom suprugu, djeci, unučadi, ali i mojim sestrama predivnim i mome bratu
koji je ovdje, a jedan je u dalekoj Kanadi i sve sam se bojala da će i on doći i takav daleki put prevaliti jer je veliko srce u njemu i jedan poseban je, posebno voli vinicu. A kad sam pisala uspomene na Marijana Šiško, na svoga brata, jako sam puno pisala o vinici. Nije mi uopće bilo jasno zašto sam zapravo Marijanu posvećivala knjigu pišuć o vinici, a on je rođen u Makarskoj. Majka je nas šestero rodila u Šiškama, a Marijana i Antu u Makarskoj. Zahvaljujem se suradnicima, Donili osobito, koji je od početka pokazao onako kristalsku, na neki način, podršku, kao što nam je Petar spominjao malo prije, recenzenticima iz Virovitice, zatim Zavičajnom društvu za Velim. Dakle, kad sam počela pisati knjigu, najprije je to bilo zamišljeno kao mala kuharica, međutim, Zavičajno društvo, Petar Bilobrk i Petar Škori su rekli: gospođo, mi vas podržavamo, samo pišite. Nisam mogla vjerovati, dakle, nešto što sam znala teorijski, sad se pokazalo kao jedna konkretna podrška. Naravno da gospodina jednog i drugog Petra nisam baš poznavala, ali sam znala tko će za mene izaći iz svoje vlastite sobe da bi ja imala smještaj. Dakle, Ante je meni bio jamac da su njih dvojica jako ozbiljni, da će oni sigurno pomoći kad bude trebalo. Meni je prošlo ljeto bilo dosta teško jer sa donacijama nije išlo onim tempom kojeg sam ja priželjkivala. Međutim, kad se desila podrška ogranka Matice Hrvatske u Podstrani, ja sam ostala bez teksta. Dakle, predivno, uzvišeno za mene, hvala dragom Bogu na Matici Hrvatskoj, hvala gospodinu Dariju na svemu što je rekao, moram priznati da me ganuo. Hvala dragom Bogu da Matica Hrvatska je u takvim rukama kao što je Dario, i da, naravno, njima pomažu i naše Šiške, kao što je naš Ante. Hvala, Dario. Hvala večerašnjim predavačima. Dakle, počet ću sa lijeva na desno. Iliji, Suzani, rođaku Anti, Petru, koji je, evo, s jednog važnog posla dojurio k nama da bi nam rekao dragocjene riječi, i, naravno, Dariju Radoviću. Hvala donatorima iz Viničkog kraja za tisak knjige, kojeg su oni, iako me ne poznao, evo tu su i Katica i Dinja, uopće mi smo se večeras prvi put susreli, a oni su dali obilatu donaciju koja je meni strašno puno značila i tada i sada isto. Hvala gospodinu Dariju što je malo prije spomenuo da će podržati drugi tisak, odnosno da će nastaviti podržavati ovu knjigu. Ja sam to memorirala. Hvala Anti na divnom vođenju. Hvala moje sestri Brigiti koja čita na jedan lijepi način. Vidim da se trudi, ona je tučepska nevista i naravno da su tučepi na nju ostavili mali trag, ali meni je to nova pjesma kad je čita moja sestra. Hvala sestrama Nedi i Franki koje su vam pripremile uščipke i krofne. I moram priznati da su bolje nego one sa slika, pa ćete ih kušat kad iziđemo nakon ovog svega. I hvala jednoj osobi koja je tu među nama, koja nosi onaj vjenčić bijeli. To je mala Šiškuša Lucija. Šiško, ja je molim da je digni se. Vjerovali ili ne, ta djevojčica je zaslužna što su Šiškice u knjizi. Dakle, to je djevojčica koje sam ja željela da ona, i dok je ovako mlada, ima nešto u toj knjizi, i sabrala sam ono što je za nju na neki način prilagođeno. Ona je tek drugi razred osnovne škole u Makarskoj. Međutim, još jednu stvar moram reći. Hvala ti, Lucija, zbog toga kako nosiš jačermu na sebi. Desilo se, kao i s Mikeškim jedinstvenikom, nešto čudno kad smo, evo, izdavali knjigu i kad je knjiga bila pri kraju.
Suzana i ja smo pričajući došle i došla sam u situaciju da idem ja pobrojit recepte. Za Zavelim se kaže da ima 77 vrila i da na njemu živi 77 vila. Ja te recepte sam znala da ih ima oko 70. Zbog Suzane išla sam i brojit, mislim, red bi bio da autorica zna koliko je recepata njen muž pojao i koliko sam slika fotografirala. Išla sam i brojiti, evo u lipnju smo Suzana i ja pobrojale. Šta mislite koliko je? 77. Ja to nisam planirala. Od kad je izišla iz tiska od 28. U Virovitici susrećem ljude, naravno zahvaljujući svemoćnom internetu. Doživljavam koliko se ponosim na Vinicu i Šiška. Evo, možda prije, ne znam da li razumijete, ali u Virovitici sam ja osoba iz Makarske. Naravno da ja neću reći da nisam, pa naravno sam ponosna na svoju Makarsku. Ali od kad sam s tom knjigom se uvukla u svu tu priču, meni ljudi svi znaju gdje je Vinica i gdje su Šiške. Bože, što sam ponosna na to. U Virovitici živi profesor Perica Mihaljević, koji je bio treći po redu, za kojeg sam molila da mi može li tu našu gangu staviti u note. Dvoje me odbilo. Perica je rekao: Ljubice, taj projekt vrijedi za našu Bosnu i Hercegovinu, učinit ću sve što mogu. Perica je slijep, profesor je u glazbenoj školi u Virovitici i on je bez problema stavio gangu u note. Na to sam posebno ponosna i kad je on to dobio, ja sam znala da moja knjiga ima biser u sebi. Zbog Suzane i zbog naše grupe Velika Vinica na Fejsu, ja sam složila vrlo jednostavno zbog rada na knjizi gange o nošnji. Neću vam i ovaj put recitirati, Dante ne bi rekao da dugo pričam, ali vjerojatno ćete doći do njih jer priča o Vinici nije završena, jel tako? Dok sam čekala donacije, znate, mi Šiškuše kad nešto iščekujemo, a ne vidimo rezultat, mi ne psujemo, mi se ne sekiramo, mi radimo nešto drugo, jel tako? Ja sam napravila narodnu nošnju koju ste morali gledati čitavo vrijeme projiciranu. Ovdje mi fali traversa, pa se ja ispričavam svima koji su je tražili. Ali Suzana će meni oprostiti, to nije narodna nošnja, Suzana tek radi na tome, već pravila sam nošnju kakvu sam vidjela da je moja majka imala kad je bio dida Leme sprovod. Dakle, iz nekih 64. 5. godine. Dakle, ja sam ugledala odjednom svoju mamu prelijepu u, dakle, ovako jednoj novoj jačermi kao što sam ja sašila. Dakle, sašila sam nošnju kakve se ja sjećam. Mene Suzana razumije da to nije narodna nošnja vinička. Jel' tako, Suzana? Dakle, šudar, bila bluza koja je ovdje sad malo drukčije izgleda, modra, traversa i bičve. Opanci, jel tako? Sve ćemo to možda kompletirati, pa će biti toga, ta priča se ne smije završiti sa nošnjom iz 60-ih. Lutkice Zdenke Milković, koje se evo nalaze tu, jedna je od njih tu na stolu. Dakle, ta gospođa hoda po festivalima, po manifestacijama i zamislite mene kako sam ponosna kad ja vidim svoju Šiškušu među Šokačkom, Zagorskom, ne znam, Drniškom nošnjom iz Zagorja i tako dalje. Dakle, ne možete zaustaviti priču o Šiškama, jel da? Upoznajem Viničane u Virovitici. Upoznala sam maminog bratića nedavno zbog Šiškuše ili moju prkušu Pavicu Subota u Virovitici. Živimo u blizini jedna druge, nismo ni znale da jedna i druga imamo jako dobre knjige i sad se izmjenjujemo. Dakle, zamjenjujemo knjige, jedna drugoj posuđujemo. Suradnja sa Suzanom Škojom mi je dragocjena ne zbog onog što smo sve pisale jedna drugoj, već i zbog tog što planiramo neke buduće projekte, ali ne smijemo o tome puno pričati. I mogu vam priznat da sam počela skupljati priče iz Vinice
o tom načinu života, teškoćama, odnosno lijepim i teškim putevima u kojima su živjeli naši ljudi. Da zaključim. Pisanom riječi nastojala sam se odužiti svom zavičaju, ali najviše ljudima uz koje sam rasla. Usput sam jako puno učila, to učenje me veseli, ako imam 60 godina. Dakle, spoznala sam vrijednost kulture Miničkog sela, koja je izražena kroz usađivanje odgojnih vrijednosti. Spoznala sam snagu usmene predaje, važnost stvaranja međuodnosa ljudi i prirode i moć, snagu i čaroliju majčinog jezika. Brat Marijan je na mladoj misiji u Vinici rekao na videu kojeg su snimili naravno naši Viničani: "Nadam se da će Bog blagosloviti ovo dijelo ljubavi." Ovu knjigu u ovom slučaju. Neka ovaj dan bude dan radosti za sve, a osobito Viničane. Hvala vam. Hvala vam.